kako udaramo, na koji način. Znači ono prvo što treba da radimo jeste da brak napravi zamah, da krene ka nam i mi ga u stvari stopiramo. Kad on dođe, da je to uvijek pravi dinar. Kao kad nam protiv dolazi zemlje, da je uvijek vađa. Znači nam oboje ideja manje. Znači kako ti greš šutki, ja te presjeći i idem u to. To je jedna od ideja. I evo kako radimo. Džak ide ka meni i udara sve na kogu tu na početku. Da imamo... Evo. Ili... To bi se radio i levo noga. Udaraj. Gužem zrak. Udaraj. Sljedeća ideja je... Napravim udarac. Promenim. Ovdje... Majke promenim. Evo ga. Majke promenim. I majke promenim. I sljedeća ideja je... Radim non stop.